Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, danas vas najsrdačnije pozdravljam iz županijskog grada Gospića. Moj veliki pozdrav i mom najmlađem pratitelju Franu i njegovoj gospođi Mani. Da, drage moji, danas vas vodim u centar Ličke županije, u grad Gospić. Zapravo to želja nekolicine od mojih pratitelja. Tu sa lijeve strane je trgovački centar Lidl. Tu sa desne strane trgovački je centar Plodine, a ovo sa lijeve strane Hrvatske su šume Ličko-senjske županije. A ja laganom vožnjom odlazim prema samom središtu Gospića. Ovo sa lijeve strane zgrada je Ličko-senjske županije. Sa desne strane je muzej, a tu u parku sa lijeve strane županijski je sud. Ovdje na trenutak zastajem kako bi snimio neke ulice. Ovdje skrećem desno prema samom centru grada. A sam Gospić uredan je i čist gradić. I evo me u samom centru grada koji krasi jedna prekrasna fontana. Ja polako odlazim dalje u smjeru Smiljanske ulice.
Ovdje lijevo na semaforu skrećem prema autobusnom kolodvoru i gradskoj pijaci. Da baš ovo je gradska pijaca i autobusni kolodvor u Gospiću. Polako odlazim prema drugom dijelu Gospića. Ovdje desno skrećem na cestu koja vodi prema Karlobagu. Tu sa desne strane kuća je mojeg vrijednog autoelektričara Paje, kojega ovom prilikom pozdravljam. A odmah iza njega sa desne strane pizzerija je Tomislav, u koju često svraćam. Ovdje skrećem lijevo prema općoj bolnici u Gospiću, kroz koju ću se provesti. Thank you.
Iz mojega iskustva, osoblje ove bolnice izuzetno je korektno i stručno. Ovom dugačkom ulicom vraćam se polako prema centru. Ovo sa desne strane glavna je pošta u Gospiću. Zapravo se mora priznati da je Gospić vrlo sređen, uredan i čist grad. Gospić je županijsko središte koje zapravo ima sve. Sve što je potrebno čovjeku za život. A ovo sa lijeve strane, dom je zdravlja ili kako ga ja zovem, dom bolesti. I vidim da je puno. Ovdje lijevo skrećem na cestu koja vodi prema Gračacu i prema izlazu iz Gospića. Zapravo dan kad sam ovo snimao bio je pakleno vruć i zbog toga nije bilo ljudi na ulici. I tako, dragi moji, s ovim kadrovima završavamo posjetu gradu Gospiću i odlazimo cestom dalje prema Lomincu, o kojem ćemo snimiti naš idući prilog. Hvala.